1991. godine preuzeli znači, mirovine boraca NOR-a i bivših pripadnika JNA, da smo ih sa tereta federacije stavili na teret državnog proračuna Republike Hrvatske, ničim izazvano. Oni imaju ta nekakva nasljedna prava proističu iz zakona koji je onda bio, sad se jedan dio toga mijenjao, tako da se kod njih recimo imate taj član 31 tadašnjeg zakona, to je zakon o pravima boraca, palih boraca i porodica palih boraca, gdje član 31 kaže da pravo na mirovinu osim uže obitelji ima brat, sestra i unuk. Ja mislim da takva prava nijedan branitelj nema, evo ja bi sad, to je taj nekakav početak tog razgovora. Tako je, to je prema zakonu o mirovinskom osiguranju i to pod uvjetom da nisu vlasnici nekretnine osim stana. Nekako ne smatram da je stan pokretnina, ali dobro. I već kad spominjete hrvatske branitelje, pravo na obiteljsku mirovinu ne može se ostvariti za umrlog korisnika obiteljske mirovine. Tako kaže zakon, tako kaže u Zavodu za mirovinsko osiguranje. Ova prava koja smo čuli sada, koja su propisana borcima Narodno-oslobodilačkog rata, može li itko drugi ostvariti? Pa ja bih evo samo uvodno htjela malo razjasniti o čemu se ovdje radi. 1991. godine preuzet je zakon o osnovnim pravima iz mirovinskog i invalidskog osiguranja kojim su između ostalog uređena prava boraca NOR-a i to razlikuje se do 9. rujna 1943. i nakon toga. Znači, borci NOR-a su ostvarivali pravo po općem propisu i naravno pod određenim povoljnostima mirovinskog staža, obračunskog razdoblja i tako dalje. Činjenica je da je tada bio utvrđen krug osoba koje mogu ostvariti obiteljsku mirovinu i u tadašnjem zakonu, a i u svakom sljedećem zakonu o mirovinskom osiguranju. Govorimo o općem sustavu. Tako i sada u zakonu o mirovinskom osiguranju obiteljsku mirovinu mogu ostvariti osim, kako javnost vjerojatno percipira, udovice, udovca, izvanbračnog druga, roditelja, djece, posvojenog djeteta i tako dalje, mogu također ostvariti i unuk osobe koja je korisnik mirovine, ukoliko je unuka uzdržavao, ukoliko se radi o djetetu bez oba roditelja ili jedno ili dva roditelja imaju gubitak poslovne sposobnosti, isto tako mogu ostvariti i brat i sestra i očuh i maćeha i tako dalje. Znači, mogućnost ostvarivanja po općem sustavu i u bivšoj Jugoslaviji prema tadašnjim propisima i preuzetim i sadašnjim je znatno širi krug članova obitelji, recimo u odnosu na kako je to uređeno braniteljskim zakonom. Činjenica je tako, gospodine Hornik, da se u javnosti uvijek preispituje to pravo, odnosno sva prava koja su dobili hrvatski branitelji. O ovim pravima se rijetko govori, na kraju krajeva ni branitelji neće i nekako ne želimo da dobiju silnu tu širinu prava, jer doista nekako mi se čini da nam je zemlja u kolapsu, pa bi trebalo nekako ravnomjerno i pravedno raspoređivati ta sredstva. Je li ikada preispitivana možda ta odluka o tom nasljednom pravu boraca Narodno-oslobodilačkog rata? Pa ja mislim da nije. Koliko mi znamo nije. Oni danas imaju. Evo imate, mi ne možemo danas nažalost doći do podatka uopće koliko tih, znači borci NOR-a se vode samo kroz kumulativnu brojku u ministarstvu, odnosno u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, za razliku od branitelja koji se vode kroz 10 različitih tablica koji su secirani i po godinama i da li su to obiteljske, da li su nasljedne mirovine, kakve već jesu. Znači mi toga nemamo, mi smo kao Hrvatski vojnički red čuvari domovine postavili jedan zahtjev prema Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, da se znači njihove tablice na isti način kao što se vode i tablice hrvatskih stradalnika, da se na isti način vode i tablice pripadnika NOR-a, odnosno bivših pripadnika JNA. Ta će i šira, jer ta publikacija je u stvari za javnost, će znati isto tako te podatke. Mi sad recimo raspolažemo jednom podatkom koji imamo iz Večernjeg lista, da najmlađi nosioc boračke mirovine ima 12 godina, odnosno sad 14, jer to je bilo prije 2 godine, da se čak tu začudio i taj nekakav mače koje te subno koje vodi,
da je, i sam je rekao da je to vjerojatno naslijeđena mirovina od njegovog dede i tako dalje. Mislim, toga kod hrvatskih branitelja nema. Znači, hrvatski branitelji imaju pravo djeca, ako se školuju maksimalno do 26. godine života, iza toga u principu oni gube sva prava. Je li moguće napraviti sve te distinkcije o kojima govori gospodin Guido u okviru tih mirovina na taj način? Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje vodi evidenciju i kao što je rekao gospodin Guido, znači imamo danas 15.726 mirovina boraca NOR-a i negdje oko 7.068 pripadnika JNA, što je jedna druga kategorija. Htjela bih naglasiti da je prosječna mirovina borca NOR-a 2.660 kuna. Samo da kažem da je prosječna radnička 2.252, a da više od 500.000 umirovljenika živi sa mirovinama ispod 2.000 kuna. To je točno, međutim govorimo sada o kategorijama po posebnim uvjetima, koje, kao što je bilo rečeno u prilogu, ima 17 kategorija koje ostvaruju mirovinu zbog određenih povoljnosti. Kao što sam rekla, NOR smo preuzeli 1991. Također preuzeli smo i pripadnike bivše JNA, koja je bila naša obaveza i prema ugovoru u sukcesiji, aneksu E. Preuzeli smo ih u naš sustav i oni dalje prate tretman svih drugih vezano za usklađivanje i vezano uopće za gospodarsku mogućnost. I u tom smislu je bilo i smanjenje, 2 puta ovo što ste rekli, jer upravo radi se o određenim povoljnostima. Obzirom da su gospodarske prilike ukazivale da je potrebno smanjiti mirovine, one su bile smanjene čak 2002. prvi puta, 8 do 20%, onda ovo 10. i 13. Što se tiče zahtjeva udruge vezano za vođenje tih podataka, taj zahtjev više prema Zavodu za mirovinsko, koji inače vodi evidenciju i statističke podatke. Ukoliko je to moguće, oni će to svakako napraviti. Ali pretpostavljam da zahtijeva izmjenu programa, jer se za sada to ne vodi na taj način. Kada smo mi ukazom preuzeli sve te mirovine, ne znamo točan broj tadašnjih mirovina boraca Narodno-oslobodilačkog rata, jer je se ta evidencija počela voditi, čini mi se, tek 2003. Jesmo li preuzeli dio novaca iz beogradskih fondova ili smo mi to samo preuzeli bez propitivanja, jer naime moram napomenuti da smo mi u ovu emisiju isto tako zvali i političare SDP-a i političare HDZ-a koji su 90-ih bili bliski mirovinskim sustavima, bavili se time i to vodili. Iz HDZ-a su s nama komunicirali preko poruka, čak se nisu ni na telefon htjeli javiti, a sa nekim političarima iz SDP-a s kojima smo komunicirali rekli su da bi to bilo pokazivanje političke zlovolje 90-ih, da smo to išli propitivati. Također su rekli da su to neka stečena prava i da civilizacijski ne bi bilo lijepo, ni učtivo, ni pristojno preispitivati ta prava. Pa evo, ja vas sad pitam, ako smo mi preuzeli njih ne znam koliko tisuća, jesmo li pitali ikoga za ikakve novce, da nam to nekako suportira? Ukazom je preuzet Zakon o osnovnim pravima iz mirovinskog i invalidskog osiguranja, kao i mnogi drugi propisi i na području mirovinskog, a i drugih područja. I tamo je izrijekom navedeno da preuzimamo isplatu boraca NOR-a i da ćemo to financirati iz državnog proračuna. Isto tako smo preuzeli 1991. odnosno druge pripadnike bivše JNA, kako aktivne osiguranike, tako i umirovljenike koji su primali mirovinu pod povoljnijim uvjetima. Činjenica je da sve zemlje na neki način uređuju prava svoje vojske na određeni način pod određenim povoljnostima i naprosto je to bila naša obaveza da mi preuzmemo isplatu tih mirovina. U vašoj udruzi se nekako možda ne slažu s tim, imate primjedbu? Pa imamo primjedbu zato što, kažem, cijela kampanja koju je SDP vodio izmjenom zakona 2014. godine svodila se na nekakve uporišta u uplatama doprinosa za mirovine, ne? I tu su se uvijek branitelji, odnosno hrvatski stradalnici, ja ne govorim samo braniteljima, znači tu su i udovice i djeca poginulih i roditelji i tako dalje. Uvijek je bilo da za nas nema nikakvih uporišta plaćenih u doprinosima. To je ono između 91. i 96. pričate. 6. godine, da. Za razliku, recimo, kao nikad se ne spominju. Onda imate gospođu Ljubicu Gaterić iz Večernjeg lista koja je najviše pisala o tome, koja onda daje nekakve bombastične nazive da se za hrvatske branitelje troši, ne znam, 4 milijuna i 96 milijardi kuna, da se recimo za borce NOR-a samo troši 193 milijuna kuna.
u principu upravo ovi ukazi i ukazuju na to da smo u stvari mi samo preuzeli njihove mirovine, stavili ih na teret državnog proračuna Republike Hrvatske, što je isto malo, kažem, čudno s obzirom da u vrlo ružan trenutak u Hrvatskoj, jer mi se protiv ljudi koji u stvari su štovatelji nekakve partizanske kapice i crvene zvijezde, hrvatski narod se protiv toga u tom trenutku bori, shvaćate. Mislim, gine mladost, narušavaju nam, ruše nam zemlju, gine nam djeca. Mi preuzimamo te mirovine. Međutim, kažem, u cijelom tom trenutku za njih u principu isto ne postoji nikakva uporišta u uplatama doprinosa u fond, Hrvatski mirovinski fond. Znači, oni su uplaćivani u fond socijalnog osiguranja vojnih osiguranika u Beogradu. Ali evo, i gospođa Čičak je rekla, znači, postoji zakonsko uporište, politički bi bilo, kao što je rečeno, pokazivanje političke zlovolje. Čak možemo to i shvatiti da bi to bilo pokazivanje neke političke zlovolje. Iz JNA smo dobili ipak nekakve oficire koji su provodili neku vojnu strategiju uz onu mladost i ono srce koje je ginulo na terenu. Ali možemo li doista nakon 25 godina to dovesti u pitanje, pa barem propitati, ako smo mi doveli sebe u situaciju da objavljujemo registar hrvatskih branitelja, ako doista dozvoljavamo da se preispituju sva prava hrvatskih branitelja, sve ono što oni dobivaju, s pravom ili bez prava, nećemo ulaziti u to, je li doista mi možemo propitati to pravo, propitati te ukaze, vidjeti koliko je se novaca potrošilo na sve to, pa nek hrvatska javnost zna jesmo li potrošili previše novaca koje smo možda mogli uložiti u radničke mirovine. Mirovinski sustav nam kolabira. Rekla sam kolike su prosječne mirovine, koliko ljudi živi ispod nekakvog minimuma, žive ispod granice siromaštva. Hoće li možda vaša udruga ići sa nekakvim novim ustavnim tužbama, sa nekakvim novim zahtjevima? Pa što se baš ovoga tiče ne, ali recimo obavezno to će biti članak 185 Zakona o mirovinskom osiguranju koji je u ovo novije doba 2014. dao prava pripadnicima JNA koje nema nitko u Hrvatskoj, znači oni su njima dopisivali visine plaća iz bivše JNA. Oni su dali, dobro sad to je ukinuto člankom 80, znači od 13 kategorija povlaštenih mirovina u principu jedno su udovice umrlih pripadnika bivše JNA imali povećanje faktora izračuna sa tih 63,22 koliko su dobijali na 0,90. Ili recimo, i to je recimo jedan smiješan trenutak gdje jadan u stvari trenutak gdje udovica poginulog hrvatskog branitelja ima faktor izračuna 0,40, dok udovica umrlog pripadnika bivše JNA ima 0,90. Praktički ona je 100% po nekakvoj tadašnjoj SDP-ovoj razmišljanju bila preko 100% vrednija. Je li se to sada promijenilo ovim izmjenama zakona? Tako je, znači uvođenjem tog razdvajanja na dio koji je pokriven stažem i dio koji je po posebnom propisu, utvrđeni su određeni faktori preračuna o kojem gospodin govori, međutim dosadašnja primjena je pokazala da to nije odraz realnog stanja, da je bilo potrebno u stvari svih 178.000 predmeta dignuti i svaki ponaosob pogledati i vidjeti situaciju da bi se eventualno onda utvrdilo, znači sa sigurnošću koliki je dio pokriven doprinosima, odnosno koji je dio prema posebnom propisu. Slijedom toga nije bilo usklađivanja u 15. i 16. tog posebnog dijela, što je sad od 1.1.2017. ispravljeno i u tom smislu bih htjela reći da od 1.1.2017. se za te posebne kategorije izvršeno usklađivanje za 1,11% kako bi se to izniveliralo jer nisu imali usklađivanje za 2 godine. Ali htjela bi se vratiti na ono što je gospodin Gvido rekao vezano za doprinose. Što se tiče JNA, JNA je uredbom 1992. godine preuzeta pod određenim uvjetima. Znači, bivši pripadnici JNA su preuzeti ukoliko su imali prebivalište i državljanstvo u Republici Hrvatskoj, ukoliko su se stavili na raspolaganje oružanim snagama do kraja, do 31. prosinca 1991. godine, ukoliko protiv njih nije podnesen kazneni postupak.
Znači, Ako se nisu stavili na raspolaganje Hrvatskoj vojsci, nisu mogli potpasti pod uredbu, odnosno po zakonu o pravima iz mirovinskog i invalidskog osiguranja pripadnika bivše JNA. I njima je dana mirovina u visini 66,33% iz prosinca 1991. Dobro, ona je kasnije preindeksirana, znači dobili su oko 73%. A što se tiče NOR-a, NOR je isto uplaćivao, gledajte, u Narodno-oslobodilačkom ratu njima se na određeni način taj staž, ajmo reći, dvostruko računa. Međutim, oni isto imaju staž navršen iz rada. Jasno, ali kažem, evo, došli smo pred sami kraj. Vi, gospodine Hornik, isto tako imate ideju, ali doista u minuti nam to morate reći, naplata ratne štete kroz koje bi se određene stvari isfinancirale. Pa u principu da. Republika Hrvatska je 2006. godine napravila jedan izračun ratne štete. U toj ratnoj šteti postoji materijalni i nematerijalni dio. U tom nematerijalnom dijelu, znači mirovine stradalnika Domovinskog rata, u principu ne bi smjele biti na teret državnog proračuna Republike Hrvatske, već na teret onoga koji je počinio tu ozljedu i štetu hrvatskom narodu. Tako da, u stvari, to je isto koji u Njemačkoj, što Njemačka plaća, znači nama bi trebali ti plaćati. A što se tiče, kažem, ovoga, ja ne govorim o tom, svačate, ali ti doprinosi nisu uplaćeni u Republici Hrvatskoj. Znači, tu se uvijek samo su se hrvatski stradalnici, da njima nema doprinosa. Ja samo ne znam, da li je, evo, ako se može ukratko samo reći, da li su doprinosi za borce NOR-a uplaćivani u Hrvatski mirovinski fond? Za borce NOR-a jesu, za JNA od 73. u zajednicu vojnih osiguranika. Međutim, ja naglašavam ugovor o sukcesiji, anekse, obavezu koju smo mi preuzeli međunarodnim ugovorom da ćemo izvršiti isplatu za savezne službenike i pripadnike JNA. Evo, i s ovim ćemo morati završiti. Neke frapantne podatke smo čuli. Mene se dojmilo ovo koliko vrijedi udovica branitelja, koliko vrijedi udovica narodno-oslobodilačkog borca iz Narodno-oslobodilačkog rata. Pa evo, barem nešto je se izmijenilo. Vama hvala što ste došli, hvala što evo nekako otvarate neke teme u hrvatskoj javnosti koje nisu popularne. Hvala vama da ste došli iz ministarstva. Hvala i onim političarima koji se na ovu temu nisu htjeli odazvati, valjda jednom hoće. A najviše hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama danas. Budite ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav. Pola 6 svakog dana putuje moja Milena, miriše na jabuke, živi ko podstane. Moja Milena, noći su joj pune sna, kako li se preziva moja Milena, ruke ne pokazuje, kaže da dobro je.